Rastavljanje prirodnog broja na proste faktore. Pogledajmo broj 24 i rastavimo ga na proste faktore. Na proste faktore broj rastavljamo tako da ga dijelimo sa prirodnim brojevima s kojima je djeljiv, a da su ti brojevi prosti. Kad imamo zadan paran broj kao što je 24, nameće nam se da ga prvo dijelimo sa 2 jer je djeljiv sa 2. 24 podijeljeno sa 2 jednako je 12. 12 je isto paran broj, dakle djeljiv je sa 2. 12 podijeljeno sa 2 jednako je 6. 6 podijeljeno sa 2 jednako je 3. Postupak završava kad rezultat dijeljenja je isto prost broj. Zaokružimo sve ove proste brojeve i dobili smo prirodne proste brojeve koji čine rastav broja 24 na proste faktore. Dakle, broj 24 rastavlja na proste faktore izgleda ovako, 2 puta 2 puta 2 puta 3. Uvijek je dobro provjeriti ovaj umnožak s desne strane da nismo slučajno negdje pogriješili. Ono što je ovdje zgodno kod rastava na proste faktore je to da mi možemo ovo na skraćeni način prikazati. Kao što zbroj istih pribrojnika prikazujemo pomoću množenja, tako umnožak istih faktora možemo pokazati na kraći način. Napišemo faktor koji se ponavlja i gore iznad malo desno napišemo broj puta koji se ponavlja. Ovaj put se dvojka ponavlja 3 puta i to čitamo 2 na treću. I još je ostalo puta 3. Ovaj oblik 2 na treću zove se potencija, ali to se ne treba zapamtiti. Zašto je još rastav na proste faktore praktičan? Praktičan je zato što pomoću rastava lako odredimo broj djelitelja. Pa broj djelitelja broja 24, koliko ih ima? To su 1, 2, 3, to su ovi očiti, ovi prvi. E sad kombiniramo ove. 2 puta 2 je 4. 2 puta 3 je 6. 2 puta 2 puta 2 je 8. 2 puta 2 je 4 puta 3 je 12. I kad dođemo do broja koji je zapravo pola od zadanog broja, krenemo na zadani broj. Broj 24 ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 djelitelja. Nikad ne smijemo zaboraviti jedinicu i sam broj 24.